Danas je Svjetski dan socijalne pravde. Tim povodom udruga Auxilium organizirala je tribinu pod nazivom Dostojno i pravedno, koje je cilj bilo skretanje pozornosti na prepoznavanje konkretnih potreba i problema s kojima se susreću osobe sa zdravstvenim poteškoćama koje nemaju sredstava za plaćanje boravka tijekom liječenja u Zagrebu. Stoga je ova udruga iznajmila kuću u Zagrebu koja će omogućiti roditeljima bolesne djece da im budu što bliže tijekom liječenja. Smještajni kapaciteti ove prihvatne kuće su vrlo dobri, 14 ležajeva, dvorana za pružanje psihološke pomoći, igraonica za djecu i okućnica s kapelicom. Ovakve aktivnosti grad Osijek u potpunosti podupire i financijski pomaže, a to će nastaviti i u budućnosti najvjerojatnije kroz zakladu Srce grada Osijeka. S obzirom da se Osječko-baranjska županija sastoji od 42 jedinice lokalne samouprave, pa je regionalnoj razvojnoj agenciji komplicirano doći do svih njih pojedinačno kada organiziraju predavanje radionice, danas je potpisan sporazum o lokalnim akcijskim grupama. 4 laga koja djeluju na području naše županije tako će biti svojevrsni posrednici, što im između ostaloga i dosad bila zadaća, i to između RRA jedinica lokalne samouprave, gospodarstvenika te nevladinog sektora. Dobrobit za lagove, ali i krajnje korisnike u tome da će na ovaj način biti bliže izvoru informacija te si osigurati više vremena za pripremu projekata koje će aplicirati prema europskim fondovima. Ujedno tako će privući još više novca na svoja područje. Prvog siječnja 2014. u Hrvatskoj je na snagu stupio novi zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom, koji je po prvi put za poslodavca u javnom i privatnom sektoru donio prilično jasne obveze pri zapošljavanju. Tako svaka pravna osoba koja broji najmanje 20 zaposlenika u svom kadru mora imati barem 3% zaposlenih osoba s invaliditetom, jer u protivnom je dužna plaćati mjesečnu naknadu koja iznosi 1/3 minimalne plaće u Republici Hrvatskoj, što je otprilike 900 kuna. No obveza se umjesto zapošljavanja može izvršiti i na druge načine, primjerice stipendiranje studenata s invaliditetom. Nakon godinu dana prilagodbe zakon se s prvim danom 2015. počeo provoditi i u praksi, ali kako poslodavci još uvijek nisu do kraja upoznati s obvezama i mogućnostima, Hrvatska gospodarska komora pomaže i edukacijama. Jedna takva održana je danas u Osijeku. Klaster Slavonska jabuka na svojoj godišnjoj skupštini izvijestio je javnost o osnivanju proizvođačke organizacije za proizvode iz sektora voća i povrća pod nazivom Dika. Okupljanje proizvođača jabuka u veću cjelinu otvara mogućnost jednostavnijem opstanku i funkcioniranju na slobodnom tržištu na kojem je prisutna snažna konkurencija. Manji proizvođači teško mogu nastupati na tržištu EU i zadržati konkurentnost, a dodatna prednost ovakvim udruženjima je mogućnost povlačenja dodatnih sredstava iz EU fondova. Proizvodnja jabuka u posljednjih nekoliko godina višestruko se povećala, a taj trend prati i kvaliteta proizvoda. Od nekadašnjih 50% plodova prve klase danas ih je oko 80-90%. Košarkaši Zagrebačke Cedevite obranili su lanski naslov osvajača Hrvatskog kupa Krešimira Ćosića nakon što su u finalu vukovarskog završnog turnira pobijedili Zadar rezultatom 86-82. Nakon što je u polufinalu Cedevita bila bolja od riječkog Kvarnera, a Zadar od Zagrebačke Cibone, u međusobnom su nadmetanju pred ispunjenom dvoranom u Borovo naselju odigrali atraktivno i dramatično finale u kojem su nijanse prevagnule na stranu Zagrepčana. U prvom dijelu Zadrani su imali najveću prednost od čak 19 poena, ali se Cedevita do odmora vratila u igru i na kraju zasluženo pobijedila. Odlučujuću tricu samo u nekoliko sekundi prije kraja postigao je Cedevitin Branić Gordić. Vukovarci su se pokazali sjajnim domaćinima završnice kupa Krešimira Ćosića, čiji su sin i supruga predali pokal pobjednicima. Vikend će početi malo nepovoljnijim vremenskim prilikama od onih prethodnih dana. Osim što će diljem zemlje biti oblačni, uz promjenjivu na oblaku mjestimice može pasti i malo kiše. Posvuda će biti vjetrovito u kopnenim predjelima i malo toplije. U kopnenoj će Hrvatskoj biti umjerenog do jakog jugozapadnog i južnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati od -6 do 2 Celzijeva stupnja, dok u najtopljem dijelu dana kopnene predjele očekuje većinom između 6 i 13 Celzijevih stupnjeva.